Bosna i Hercegovina nema nadležnost da reguliše pitanje državne imovine jer je uređena kao zajednica koju čine Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine i sa propisima kojima je regulisano ovo pitanje, izjavio je ministar pravde Republike Srpske Miloš Bukejlović. Smatra i da je preglasavanje srpskog člana predsjedništva BiH Željka Cvijanović klasična zloupotreba zajedničkih institucija i još jedan atak na Dejtonski mirovni sporazum. Republika Srpska poštuje Dejtonski sporazum i Ustav BiH prema kojima imovina ne pripada BiH već isključivo entitetima. Bilo koja izmjena ove ili druge nadležnosti može biti donesena isključivo konsenzusom tri naroda. Prema tome, kako u Ustavu BiH nema izričite nadležnosti institucija BiH da regulišu pitanje imovine, nesporno je da je pitanje vlasništva nad imovinom u nadležnosti Republike Srpske. Usvajanjem prijedloga zakona o državnoj imovini predsjedništvo je izašlo izvan ustavnih ovlaštenja jer nijedna od devet precizno navedenih nadležnosti ne predviđa predlaganje zakona. Ipak, tekst tog zakona doći će do kolegija predstavničkog doma parlamentarne skupštine gdje se očekuje da bude odbačen jer je stigao od neovlaštenog predlagača. Pa ja sam šokiran da članovi predsjedništva dvojica koji su glasovali za to ne znaju da nisu nadležni za predlaganje zakona u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Šokiran sam. Već su ranije predlagali nekad zakon, ne znam nijak koji isto tako nije uopće razmatran na parlamentu, niti će biti i ovaj razmatran jer oni nisu ovlašteni predlagači. Da je državna imovina crvena linija ispod koje niko u Republici Srpskoj ne bi smio ići, mišljenja je predsjednik SDS-a Milan Miličević. To je pitanje budućnosti Republike Srpske i očuvanja Dejtonske strukture BiH. Dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denis Bećirović i Željko Komšić, su izašla iz ustavom propisanih nadležnosti predsjedništva BiH. Zato očekujemo od Nebojša Radmanovića i Nikole Špirića, kao članova kolegijuma predstavničkog i Doma naroda parlamentarne skupštine BiH, da ne dozvole da Komšićev i Bećirovićev zakon uđu u dnevni red sjednica, jer je riječ o aktu čiji predlagač nije ovlašćen za predlaganje takvog zakona. Predsjednik Demosa Nedeljko Čubrilović kaže da preglasavanje srpskog člana predsjedništva BiH Željka Cvijanovića u najmanju ruku nije u skladu sa ustavnim rješenjima u Bosni i Hercegovini. Preglasavanje srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama je neprihvatljivo kao način dolaska do određenih zakonskih rješenja u BiH. Konačni stav o imovini može da kaže Narodna skupština Republike Srpske, odnosno da li se neki zakoni mogu primjenjivati u Srpskoj. Predstavnici Republike Srpske već godinama neprestano upozoravaju da je na sceni raspakivanje opšteg okvirnog sporazuma za mir u BiH, a dva bošnjačka člana predsjedništva BiH, Bećirović i Komšić, sada su te namjere Sarajevske čaršije i dijela međunarodne zajednice ogolili do kraja. Istakla je Sanja Vulić, šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH. A ovo minimiziranje, ponižavanje, omalovažavanje Hrvata i Srba, pokušaj istjerivanja sa ovih prostora, pokušaj onemogućavanja stava, mišljenja i poštivanja opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini ne vodi ničemu dobrome. I ne može biti podržano i nikad neće biti podržano u ovoj zemlji bilo kakvo donošenje odluka preglasavanjem jednog naroda, u ovom slučaju srpskog naroda, takva odluka nikada ne može proći u bilo kojoj parlamentarnoj proceduri. Iz srpske reakcije da je jučerašnji događaj u predsjedništvu BiH najdirektniji mogući prikaz na koji način političko Sarajevo vidi BiH, tako da u njoj Hrvata uopšte nema, a da se Srbi ne pitaju apsolutno ništa. U pojedinim reakcijama nakon preglasavanja u predsjedništvu čulo se da je predsjednica Cvijanović propustila da reaguje vetom kako bi se o prijedlogu zakona o državnoj imovini izjasnila Narodna skupština Republike Srpske. To jeste pravo, ali tačno je precizirano kada se koristi mehanizam entitetske zaštite u predsjedništvu. Delegat u Domu naroda BiH Radovan Kovačević pojašnjava da nije moguće uložiti veto na pitanja koja nisu u nadležnosti predsjedništva BiH, ali one stvari koje su nadležnosti predsjedništva moraju da se tiču spoljne politike da bi bilo koji od članova predsjedništva uložio veto.